Osnovna škola Štampar Makar je jedna od najvećih osnovnih škola u Crnoj Gori. Danas proslavlja 30. rođendan. Šta su tim povodom pripremili? Čućemo od kolege Milojka Ćukovića koji se nalazi na terenu. Milojko, dobro jutro. Peđa, dobro jutro. Ovoga jutra se nalazimo lijepim povodom u osnovnoj školi Štampar Makarije, koja danas obilježava svoj dan i zaista je jedan lijep povod. Ovoga jutra imamo i sagovornike koji će nam nešto više reći o tome. Ovoga jutra prvo ćemo razgovarati sa gospodinom Novicom Gačevićem, direktorom osnovne škole Štampar Makarije, pa evo na početku da nam kažete u kakvom raspoloženju dočekujete vaš praznik. Prvo da vam se zahvalim na vašem prisustvu i što ste se odazvali da zajedno proslavimo i obilježimo dan škole. Jedan od najradosnijih dana, sumirajući sve naše uspjehe tokom godine kao učenici, nastavnici, zajedno sa roditeljima. Kao što vidite, osmijeh na licu, znači to je jedan dan koji zaista blistaje ovih dana u pripremi je za predstavu koja će biti u 10 časova. Atmosfera je pozitivna, kolege su raspoložni, učenici su voljni i nadam se da će to biti kako treba. Vidjeli smo da je sve pripremljeno i sve je spremno. Generalno, da nam kažete kakvi su uslovi u školi, imaju li đaci sve ono što je potrebno za kvalitetno odvijanje nastave? Zahvaljujući našim učenicima i našim marljivim kolegama, sve protiče kako treba. Odlično ste pitanje postavili i hvala na tome. Mediji su pratili i mi u saradnji sa našim prijateljima, ambasadom Narodne Republike Kine, zaista smo uspjeli u posljednjih 2 godine da opremimo školu na jednom zavidnom nivou koja će pružiti uslove one kakve zavređuju učenici i nastavnici u njihovom inovativnom radu. Svaki kabinet je opremljen laptopom, projektorom, platnom. Škola je osvijetljena sa novom rasvjetom i sve što je potrebno nastavnicima i učenicima koji se obrate upravi, uvijek je to pružena ruka za dobrobit naših učenika da postižu rezultate. Znamo da mnoge škole kubure imaju problem sa tom nekom vrstom prebukiranosti. Kako je stanje ovdje, kakvi su kapaciteti? Pa ista je priča. Ovo je gradska škola, sve više i više se grade naselja u našem okruženju. Na samom početku, davne 1994. godine, ova škola je brojala 750 učenika, dok danas, sa današnjim danom, imamo oko 1700 učenika, 29 kabineta, 66 odjeljenja. U popodnevnoj smjeni imamo 23 odjeljenja, a 21 kabinet. To sve govori, radimo u 5 smjena, ali entuzijazam, rad sa djecom je nešto najljepše, najbolje. Naši osmijeh na licu moraju biti uvijek i zahvaljujemo ovom prilikom i na strpljenju i na saradnji sa roditeljima koji imaju razumijevanja i naravno opet moram pohvaliti naše nastavnike koji imaju entuzijazam i volju za ovim radom. I neka poruka možda i za nastavnike i za đake za novu školsku godinu? Da nastavimo ovim entuzijazmom kao što smo i do sada, da imamo ljubavi, da je širimo, da imamo plemenitosti, osmijeh na licu i idemo dalje u nove pobjede i nove uspjehe. Želim i učenicima i nastavnicima i roditeljima i vama kao televiziji hvala još jednom na posjeti i pozivu i da se gledamo u zdravlju, radosti, miru i veselju. Hvala vama svakako i mi se pridružujemo tim čestitkama i vama i želimo puno uspjeha. A ovoga jutra sa nama je i nastavnica Tamara Miljanić koja je učestvovala u, da kažem, u cijeloj ovoj priči u organizaciji svega ovoga što će danas biti i priredbe. Pa evo da nam kažete kako je sve proteklo i kako ste vi zadovoljni samom organizacijom. Dobro jutro i od mene prije svega. Kao što vidite, priprema ove priredbe je već završena i uskoro očekujemo i sami početak. Mi smo veoma zadovoljni onim što smo pripremili i ne sumnjamo našu djecu da će biti sjajni kao i uvijek, jer to su djeca koja i žele da predstave svoj dugomjesečni rad i žele da predstave svoju školu onako kako treba. Jer upravo svi mi smatramo da iskra znanja je samo dovoljna da se zapali ta buktinja znanja, a to Štampar Makarije škola radi već 30 godina. I ne sumnjam u uspjeh ni budućih generacija kao što su pokazale prethodne generacije koje su izašle iz ove škole. Da. Mi kad smo došli u toku je bila proba priredbe koja će biti, jeli, ako se ne varamo, 10 sati i čini se da su djeca i takako spremna i silno motivisana da se malo kasnije pokažu i pred vašim gostima, je li tako?
Tako je, u našoj školi funkcioniše veliki broj sekcija i ta djeca imaju mnoštvo talenata koje mi kao nastavnici trudimo se da prepoznamo i da još uvijek uspostavimo i da kanališemo i da ih usmjerimo onako kako treba. Možda smo i mi sami donekle amateri, ali ipak mislimo da postižemo dobre rezultate i da tu djecu uvijek treba posticati da idu naprijed. Oni priđu ovim obavezama vrlo odgovorno, jer to je vrlo naporno i za profesionalce, a oni su ipak samo djeca. I ta djeca dođu sa osmijehom na licu, željni da pokažu ono što umiju, željni da naprosto dožive taj jedan moment slave i za sebe i da budu predstavnici i sebe i svojih porodica i ove škole. Upravo sam to želio da vas pitam. Vidjeli smo da su djeca tu i u kostimima i pripremili su sve to. Je li to za njih naporno ili to nekako savlađuju mnogo lakše i sve im je to jedna vrsta zabave i zanimljivosti kroz sve što škola donosi? Pa tu bude svega. Tu bude i smijeha i šale i ozbiljnih situacija kada svi učutimo, jer je to ipak veliki rad i bude naporno i njima i nama, ali opet nekako kroz zabavu, kroz osmijeh sve doživimo, pa bude i nekih smiješnih anegdota i nekih doživljaja za pamćenje i ne sumnjam da će oni svi to pamtiti kao neke svoje lijepe uspjehe, niti da će imati oni neke uspomene zbog kojih će se nasmijeti. To su ipak situacije gdje oni se oslobađaju i treme od javnog nastupa, gdje iscrpe i sebe i ono nešto potisnuto što imaju u sebi, nešto što, čega možda nijesu ni bili svjesni koliko znaju i koliko mogu. Takvi mali koraci za njih su veliki jer im pokazuju da je samo nebo njihova granica. To je cilj valjda svih prosvjetnih radnika, da pokažu djeci da mogu mnogo više nego što oni misle i da samo treba da vjeruju u sebe i da prate dobre primjere i da koračaju dalje u život sigurno. Koliko je teško vama nastavnicima da prepoznate talenat, da kasnije usmjerite dijete, da vidite da je talentovano za neku oblast? Koliko je zapravo to teško i kolika je na vama na neki način odgovornost? Pa vjerujte, to je vrlo odgovoran posao i naprosto nastavnik je taj koji koordinira između djece, koji među masom djece mora da prepozna zašto je ko talentovan, da ga usmjeri na pravi način, da mu ukaže na ono što nije u redu, a da to dijete ne doživi kao oštru kritiku, nego da shvati to kao podstrek i kao podsticaj da treba da radi na sebi ili možda da nije za tu oblast, ali da je za neku drugu oblast. Upravo zbog toga nastavnik mora da odmjeri kako će svakom pojedinačnom djete tu da priđe, jer oni su posebne individue i mora im se prići prije svega roditeljski i toplo, ali opet i sa autoritetom. Ali kada su djeca voljna i kada je nastavnik voljan, sve to izađe na kraju na dobro. Svakako i sigurni smo da će danas biti sve onako kako ste i zamislili. Hvala vam što ste govorili za našu televiziju. Hvala vama. Evo, čuli smo od gospodina Gačevića i od gospođe Miljanić da itekako spremni dočekuju ovaj lijepi dan i njihov praznik. Mi svakako u ime Prve televizije želimo da im čestitamo. Studio, toliko ovoga jutra od nas. Pa to sam i kazao, Milojko. Hvala tebi i tvojim sagovornicima. Čestitke, rukovodstvo osnovne škole, Štampar Makarije, naravno i svim njihovim učenicima. A mi smo ovom pričom stigli do kraja još jednog izdanja našeg jutarnjeg programa. A mi novo druženje zakazujemo već jutro od 6.30 uz vašu prvu kafu. Ne zaboravite da danas od 10.30 imate najbitnije vijesti zemlje, regiona i svijeta na sat vremena. U 15 sati je pregled jutra sa najbitnijim detaljima jutarnjeg programa. U 19 časova je naša centralna informativna emisija Žurnal. Dovoljno razloga da ostanete uz prvu, uz naš program. Mi vam želimo prijatan ostatak dana, pa se vidimo opet ponovo sutra. Hvala na pažnji i prijatno dan. Doviđenja.